glava 12. A utoče se vrijeme podignuti Mihajlo, veliki knez koji brani tvoj narod, i bit će žalosno vrijeme kako ga nije bilo otkako je naroda dotada. I utoče se vrijeme izbaviti tvoj narod, svaki koji se nađe zapisan u knjizi. I mnogo onih koji spavaju u prahu zemaljskom probudit će se, jedni na život vječni, a drugi na sramotu i prijekor vječni. I razumni će sjati kao svjetlost nebeska, i koji mnoge privedoše k pravdi, kao zvijezde vazda i dovijeka. A ti, Danijele, zatvori ove riječi i zapečati ovu knjigu do posljednjega vremena. Mnogi će pretraživati i znanje će se umnožiti. Tada pogledah ja, Danijel, i gle, stajah u druga dvojica, jedan s ove strane na bregu rijeke, a drugi s one strane na brijegu rijeke. I jedan reče čovjeku obučenome u platno, koji stajaše nad vodom u rijeci, kad će biti kraj tim čudesima? I čuh čovjeka obučenoga u platno, koji stajaše nad vodom u rijeci, i podiže desnicu svoju i ljevicu svoju k nebu, i zakle se onim koji živi u vijek, da će se sve ovo ispuniti po vremenu, po vremenima i po vremena, i kad se svrši rasap sile svetoga naroda. I ja čuh, ali ne razumijeh, i rekoh, gospodaru moj, kakav će biti kraj tome? A on reče, idi, Danijele, jer su zatvorene i zapečačene ove riječi do posljednjega vremena. Mnogi će se očistiti, ubijeliti i okušati, ali bezbožnici će raditi bezbožno. Niti će koji bezbožnik razumjeti, ali će razumni razumjeti. A od vremena kad se ukine žrtva vazdašnja i postavi gnusoba pustošna, bit će 1290 dana. Blago onome koji pretrpi i dočeka 1335 dana. A ti idi ka kraju i počivaćeš i ostaćeš na djelu svom do svršetka svojih dana.